Prihvaćena je odluka da se od malih dioničara po cijeni od 1000 maraka za jedan udio kupe udjeli svih malih dioničara u javnom komunalnom preduzeću Čisto Dobo Istok. Prihvatanjem odluke o održavanju zona zaštite i mjerama zaštite područja izvorišta za snabdjevanje vodom sa bunara EB3 naselja Brjesnica Mala stvoreni su uslovi za kvalitetnu zaštitu ovog područja. Za 2020. godinu budžet općine Dobo Istok prema prihvaćenom nacrtu je planiran u iznosu 3.830.797 maraka. Javna rasprava o predloženom nacrtu će se provesti u narednih 25 dana. Za 9 mjeseci tekuće godine budžet općine Dobo Istok je realizovan u iznosu od 2.459.590 maraka ili 83% planirano. Radnici, uposlenici IKP Čisto Dobo Istok su suvlasnici u 49% kapitala, tako da su ponudili općini kao većinskom suvlasniku da prodaju svoje dionice. Danas je donesena odluka da se ide u proceduru, znači to kupovine tih dionica. Na taj način se sam vlasnik, odnosno općina, obavezati za veće ulaganje. Na taj način mislimo da ćemo poboljšati kvalitet usluga javnog komunalnog preduzeća Čisto. Iskopan je novi bunar u naselju Mala Brjesica i ovo je znači normalan slijed donošenja odluka da bi se dobila građevinska dozvola, odnosno svi ostali papiri koji su neophodni za normalno funkcionisanje vodosnabdijevanja u našoj mjesnoj zajednici Mala Brjesica. Zatim smo imali nacrt budžeta općine Dobo Istok za 2020. godinu. Po tom nacrtu je budžet negdje okvirno oko 3.830.000 bez nekakvih predviđenih sredstava iz viših nivoa vlasti, da je realizacija izvršenja budžeta u periodu od 1.1. do 30.9.2019. godine. Po tom izvještaju je potvrđeno da imamo u suficitu negdje oko 462.000 maraka, što će nam na neki način opet vjerojatno omogućiti da možemo lakše realizovati projekte koje ćemo planirati u ovoj idućoj godini. Vijećnici su na današnjoj sjednici razmatrali i više zahtjeva građana koji se tiču davanja saglasnosti za gradnju. Sve što je bilo na današnjoj sjednici općinskog vijeća Dobo Istok prihvaćeno je jednoglasno i bez rasprave, izuzev zahtjeva građana.